Evo, možete nam reći ko su sve kandidati na nezavisnoj listi za Ličko-senjsku županiju? Evo ovako, za početak, znači nositelj liste za županiju Ličko-senjsku, nositelj nezavisne liste Bura promjena je gospodin Karlo Starčević, koji je ujedno i kandidat za gradonačelnika grada Gospića. Zatim gospodin Stjepan Kostelac, kandidat za gradonačelnika grada Otočca, gospodin Ante Dabo, kandidat za gradonačelnika grada Novalje. Zatim tu je gospodin Jure Čačić, kandidat za načelnika općine Karlobag, gospodin Mario Adrinek, kandidat za načelnika općine Udbina, gospodin Ante Kovač, kandidat za načelnika općine Plitvička jezera i Perušić, ja sam dakle Katarina Milković, nositeljica nezavisne liste za općinsko vijeće općine Perušić. Šta očekujete u Perušiću? Pa u Perušiću očekujem da će naša nezavisna lista mladih ući u općinsko vijeće, da će imati priliku biti na neki način blizu informacija, da će moći sudjelovati u donošenju odluka. Naime, oduvijek je nekako postojala ta nekakva priča da se mladi trebaju što više uključiti u politiku, no međutim, mladi nažalost danas bježe od stranaka. I kako ih zapravo uključiti u politiku? Jedino na ovakav način, znači uključivanjem na nezavisne liste gdje stranačke boje ne predstavljaju apsolutno ništa, gdje oni mogu izražavati svoje mišljenje neovisno o stranačkim statutima i ne znam ni o čemu, tako da evo vjerujem da ćemo osvojiti bar dva mandata u općinskom vijeću općine Perušić. Evo, dugo ste u politici, što je presudilo da odete u neke nove političke vode? Što je presudilo? Ja zapravo nisam dugo u politici, ja sam ravnateljica javne ustanove Pećinski park Grabovača, tek sam posljednje 4 godine bila članicom županijske skupštine Ličko-senjske županije. No međutim, u HDZ-u sam od davne 90. neke, 22 godine čini mi se. Istupila sam iz stranke zato jer stranka naprosto ima svoje pravila igre u stranci i kada imate svoje mišljenje neki puta za dobrobit stranke morate se suzdržati od izražavanja svoga mišljenja, a ja naprosto ne mogu živjeti u skučenom prostoru, ne mogu dozvoliti da mi se ne dozvoli da razmišljam svojom glavom i da jasno i glasno izgovaram sve ono što mi je na pameti. To su zapravo jedini razlozi. Znači, nisam jednostavno mogla podnositi skučenost toga prostora unutar stranke. Potrebna mi je sloboda. Nadam se da mi niko neće zamjeriti zbog toga.